Ok, danas ću vam pokazati 5 pravila kako postupati u korisničkoj podršci. Prvo i osnovno pravilo je da se uvijek korisnicima obraćamo sa vi. Drugo pravilo je da pozorno slušaš korisnika i zapisuješ specifičnosti. Sljedeće pravilo je da postavljamo tijekom razgovora pitanja korisnicima kako bi mogli što uspješnije riješiti upit. Kad smo dobili sve potrebne informacije, da odgovaramo na upit korisnika i dajemo rješenje. Ono najvažnije, potrebno imati strpljenje i s korisnikom detaljno proći sve informacije.